širenje islama od 7. kroz 8. i 9. stoljeće ugrozilo i pokorilo čitav niz nekadašnjih kršćanskih zemalja. Prisutnost Arapa na sredozemlju, bilo gusara, bilo vojski, dakle ovih poznatih dinastija, ugrožavali su ne samo trgovinu na sredozemlju, nego i obale Italije, Francuske, uh, gusari koji su nazivali tada Saracenima ili Maurima, zalijetali su se u Jadran. Ovo bila prijetnja koja je pritiskala Europu s juga stoljećima uh, nakon prvotnog ovoga širenja Muhamedovih sljedmenika. Treće, težak položaj kršćana pod ovim vladarima s vremena vrijeme davo je poticaj razmišljanjima o tome bili na neki način zapadni kršćani trebali priskočiti u pomoć. Osobito je ovo postalo neugodno na izmaku deset i početku 11. stoljeća kad su stvarno ispadi pojedinih vladara poput Al-Hakimi bi Amr Allaha doveli do toga dakle, da su pojedini kršćanska sveta mjesta uništavana i kršćani tamo progonjeni.